Dobar dan, lijep pozdrav, dobro nam došli u još jedno nogometno druženje ovdje na našem kanalu HNK Gorice. Nastavljamo u starom ritmu, imali smo jednu malu pauzu, onako iz više, iz više razloga, međutim nastavljamo naše druženja sa, sa igračima HNK Gorice, sa svim ljudima koji su u klubu i oko kluba, bit će toga puno u tjednima koji su pred nama. A za početak krećemo jako, naravno, krećemo sa jednim od najvećih sinova cjedinske krajine, krećemo sa Ivanom Banićem. Ivane, dobar nam dan, dobar ti dan i dobro nam došao. Hvala Marko na, na pozivu i da se ja napokon stigao i naš studio. I da si osladnjen ovako lijepo. Ba je, nije moglo bolje. Da. Kažu da Banić da u Sinju ne izgovaraju to i, nego da ide apostar Ha i. <laughs> A je, to je tako, izgube se ti ovi samoglasice kod nas u Sinju, u Tetinskoj krajine, ali evo, tako da, da je ova, ispravno jedno i drugo. Da, dobro, to pa taj dio, fonetski smo prešli, ajde pa da krenemo na ovaj, na ovaj aktualni dio, zapravo na, na trenutno stanje u našoj momčadi. U tijeku je reprezentativna pauza, gledali smo Hrvatsku i protiv Slovačke i prije toga protiv Cipra. Vidjeli smo da su naši lovili četiri boda, puno se toga još događalo na drugim adresama, na drugim stadionima diljem Europe. Za to vrijeme Gorica je trenirala u malo onako osakačenom sastavu, reklo bi se i zbog tih reprezentativaca, ali i zbog ozljeđenih igrača. Evo, kako je stanje? Što se događalo ovih zadnjih desetak dana? pa dobro da već je postalo uobičajeno da, da tijekom reprezentativne pauze da, da nam fali dosta igrača što opet može služiti na čast klubu znači da, da dosta dosta igrača ide u reprezentacije tako da ovaj, u nešto u manjem broju smo trenirali i zbog ozljeda i zbog, zbog reprezentativne akcija e, ovaj tijan nije bilo bila odgođena ta utakmica protiv belupa zbog, zbog učestale kiše tako da smo odigrali jednu međusobnu utakmicu što opet dobro došlo zamjenski ovaj da odradimo koliko toliko ovaj neki neki jači ja reći trening. Tako da ovaj sad evo čekamo u, u, subotu u subotu Istru za nastavak tog za nastavak prvenstva i idemo po tri boda da, da ovaj, i onda da možemo na, na polju, reći, opuštenije ići. Dobro, ti već gledaš malo prema naprijed. Ajmo mi još malo ostati na toj vašoj trening utakmici. Bilo je dosta zanimljivo, stvarno. Igralo se dva puta 30 minuta, igralo se 10 na 10. Imali ste i suca pravog da onako dobije sve ozbiljniji dojam. Da bi sve bilo potpuno ozbiljno, je se pobjeno i Saša Sabljak, pomoćni trener koji je isto nastupio. Malo da, je, po, zabio, zabio je gol, tako da... Ovi... S tim to... da je igrao za tebe. Evo. Da, da, autogol nije baš ovaj odradio skroz ovaj 100% kako je treba, ali dobro poslužio. Pidući tebe kad budeš imao 44 godine. Da, da, mislim, skroz. trudio se, trudio se, to je, to je najbitnije. Tako da je ovaj, i on uskočio tu da nas bude, da bude izjednačena brojka na terenu. Da, ova I zanimljivo, još jednom je Gorica uspjela prokockat prokoc 3 A završic. da, dobra, moja ekipa je nadoknadila, tako <laughs> da pokazali smo karakter. Gubili smo da 3 i onda smo poslije Kiki, kiki upalio drugo ovaj motore i zabio gol i iznudio penal, tako da se, et, lipše, lipše smo ošli na ovaj odmor dva dana, ovaj, kad se dobije odmah je lipše. Dva dana ste znači bili sad na predahu uoči oči zadnjih ovih priprema za, za Istru. Tako je, da. Ja, ja sam čak i išao ovaj, doma malo. Imao sam nekakvu, uh, svadba je bila prijatelj, tako da sam uh, otišao. Nije baš često da imam uh, priliku, često propustiš zbog, zbog obeza. Većinom utakmice u budu uvijek vikendo, tako da nakon često prijatelj me zvala na svadba, ali ne moga, sad se otvorila prilika, s obzirom da smo igrali ranije taj dan. I onda sam otišao malo i ovaj, se eto proveselio Ali i vratio se. Ma pazis. normalno da umjereno u sezoni Nema, nema, <laughs> nema mjesta <laughs> i sad prevelikom nekakvom veselju, tako da ovaj spreman sam za, eto, za, za istru još malo i to je to. Iza nas je 11 kola, trenutno igramo u formaciji 5-1-5, pet pobjeda remi i pet poraza. No. Kako si ti zadovoljan sa svim tim? Specifičnost ove sezone je da je Gorica zapravo prestala biti ona famozna crna mačka velikima, klub koji mrsi račune ovim najjačima. Ove godine evo, svih pet utakmica smo izgubili. Međutim, s druge strane, radimo ono što do sad nismo uspjevali baš raditi, a to je određivati posao protiv ovih koji su iza nas. A je, da, to, to smo, neću reći rutinski, ali ono, mislim da, da se vidila tu razlika u tim utakmicama protiv ekipa iz donjeg dijela ljestvice, dok u ovim smo mislim bili baš blizu, pogotovo ti utakmica proti Osijeka i proti Rijeke gdje smo vodili. Mislim da smo trebali osvojiti više od te nule koja je bila tako da ono tu smo pokazali opet da smo dosta blizu tim velikima da u odnosu na te ekipe iz donjeg dijela ljestvice da smo tu pokazali razliku iako je ova utakmica u šibeniku možda nismo odigrali na razinu u kojoj smo, na kojoj smo odigrali ove utakmice prije protiv osijeka i rijeke ali to osvojili smo sva tri boda šta je nekako na kraju, na kraju dana na kraju utakmice najbitnije koliko bodova nosiš kući tako da evo sad imamo opet protiv istre e, utaksu hajdemo reći iz tog dijela, ovaj protiv ekipe koja je na, u donjem dijelu ljestvice i on vjerujem da, da ako budemo pravi da, da ćemo i tu utakmicu osvojiti sva tri boda i to je to pokazao da, da smo bolji iako sigurno neće biti lako jer istra je to, iako je to, tu taksu odgle protiv protiv osijeka kući di su pokazali da mogu i protiv tih jačih nominalno jačih ekipa pokazati dobru predstavu ali ono, vjerujem, mi smo kompletni, vraćaju se više manje ovi koji su imali nekakve žute kartone i tako eto i Kiki koji nam puno znači u ekipi. Vraća se i on tako da vjerujem ako mi budemo pravi da, da će to biti sve, sve kako treba. Jako si požurio pitanje u Istri je bilo u scenariju našem ovom za kraj, ali vidim da se cijeli unutra da, da razmišljaš samo onome što slijedi, međutim tu je pred nama još puno, puno otvorenih pitanja, Biće će izuzetno provokativno na nastavku emisije naravno, dobro, dobro me se pazi. Za početak evo ćete pitat, kako je raditi sa trenerom Krunom Rendulićem. Jedna nova energija, rekao bi u klubu čovjek kojeg, evo do sad nismo baš tako pobliže poznavali, ostavlja za sad, što se mene tiče, vrlo, vrlo dobro Pa je, da mislim. I po čemu je, recimo, drugčiji od ostalih trenera? Pa, sad teško mi ono reći, mogu zapravo nekako je se u odnosu na druge trenera. Mislim da ono što se tiče njega da je ono veliki autoritet, može se reći stvarno. I ono, kad je i taj dio neki šale, šalimo se, ali kad se, zna se kad se radi, kad je ozbiljno, nema, nema mjesta nekako je šale, neozbiljnost. šalite se za ozbiljno, znači, jo. A da, reći. Onaj, tako da, mislim, ja mogu sve reći najbolje i ono što se tiče mene, ukazam i povjerenje. Ja, ja, to pokušavam vratiti na najbolji način na terenu, tako da ono što se tiče trenera Rendulića ja mogu reći sve, sve, najbolje. Mislim da su i rezultati dobre. Falo u ti neki utakca malo sreće, ali mislim da možemo biti sve skupa zadovoljni igrom. I možda ajde osvojenim bodovima možda je mogao biti koji bod više, ali Mislim da igra bila stvarno na, na razini Gorice, ono što je pokazivala zadnje dvije, tri godine od je u prvoj ligi, tako da ono mislim da, da ide so u, u dobrom smjeru. Malo drugčiji stil, malo, malo drugčiji i, i način rada možda, ali evo, to je otprilike na onom, na onom putu kojim smo krenuli već i ranije. E, pričamo sad o Renduliću, o treneru koji zapravo se bavi ostatkom momčade, rekao bi. E, tobom se bavi više i vama golmanima, e, naš Siniša Klafurić. Čuveni klav. Šta ćemo tu. o njemu reći? Ajde. Pa mislim, isto, isto sve, sve super. Mi se čak i znamo od prije, za, bio mi je možda jedan ili dva navrata u mlađim reprezentativnim uzrastima dok se još bio tada u Hajduku. On je, on je bio trener za reprezentaciju kad bi došao, tako da smo se i poznavali. E, mislim, mogu reći da svoj posao odrađuje ono, maksimalno profesionalno koliko, koliko može i tako da ono, imamo dobar odnos i ono, sve, sve, isto, sve najbolje u njemu. Osjećaš li da napreduješ pod Klaforićevom e, čizmom? Pa normalno, da. Mislim da ono, i utakmicama s utakmicama, pogotovo kad se brani plus treniz, tako da, da je neminovno da, da se ide prema naprijed. E, tako da ono, ja osjećam taj dio da, da, ide, da ide sve dobro. Na, nisi jedini s kojim Klaf radi, ko, jedini koji uz Klafa napreduje. Tu su i Domini Kotarski i Faruk Dalipagić, prvi golman juniora koji je u statusu trećeg golmana prvi momčadi. Kako su dečki, kako je s njima funkcionirati? Ma, su super, mislim, iako sad smo ostavili samog sa, sa trenom Da, išli su obojica, Faruk je išao i za, za U19 reprezentaciju. Bosne i Hercegovine tako da ono, na, na tome čestitam, K K Kotarski je već, već, ovaj, već je stari Ma da, da, on je već duže pozivan i bio je u prošlom ciklusu sa, sa mladom reprezentacijom, tako da, ovaj, ono, i, i on je, i on je tu, vamo reći, već u, učestalo je tu za, za mladu reprezentaciju i, ono, s ima stvarno dobar odnos borimo se svako za, svako za svoju poziciju, ali ono najbitnije je da u, u tom svemu je sve nekako u sportskom duhu, poštujemo jedan drugom, borimo se za sebe i, i to je to. Specifičan je taj golmanski svijet upravo zbog toga što je samo jedan od vas može braniti, nema ono promijenit ćemo poziciju pa ćemo otići malo biti babec, malo po pa obrani, malo u vezi, ba, da, malo je. na osmici, malo na šestici. Koliko tu postoji zapravo, možda ne samo u ovom slučaju, prošlo si već i dosta klubova u karijere, koliko postoji te golmanske solidarnosti takozvane pa, a koliko mislim da se, se možda puta događalo u karijere da toga baš i nije bilo pa mislim evo ja mogu reći tu iz isku, iskustva u gorici ne znam i prošle godine kad je bio kale mislim ono ja sam došao tu u statusu drugog ratara znao sam svoju situaciju E, pogotovo što je Kale već bio tu dugi niz godina, bio je kapetan i zna se nekako, znala se hjerarhija da, da je on tu prvi vratar, da ću ja dobiti priliku eventualno u kup utakmicama, ali je, ono, kad sam dolazio, isto, isto, tako mi je bilo naglašeno da postoji velika mogućnost e, transfera. Tako se na kraju kreva i desilo. Ja sam tu bio po, pola godine, sam ono, sjedio na klub, bio sam ovaj, dobio par utakmica u kupu onda se desila kaletova ozljeda prsta i ja sam ono stana gol i ono mislim da sam odradio stvarno na, na visokoj razini i onda se to desio i taj njegov transfer u Ludogorec i mislim da je mogu reći da je to jedna od rijetkih situacija kad se ono mogu reći oba vratara bila na kraju, na kraju zadovoljno. On je otišao na jednu veću stepenicu u prvaka Bugarske, gdje sada i Europu igra Evropsku ligu, a ja sam dobio priliku da budem prvi vratar, prvi vratar Gorice, tako da je onako, mislim da je situacija nije mogla ispast nego ono takva što se tiče nas dvojice. I mislim da je to onako rijetko jer realno u većini slučajeva je, ima mjesta samo za jednog na, na golu nije ovaj nije situacija kao s igračima kao što se reka da može se možda seliti s jedne na drugu poziciju ili, ili, bude tu i kartona da se skupi nekih sitnih ozljedica gdje su možda malo i češće kod igrača nego kod vratara nema, nema toliko sad duela da će biti nekakav udarac ili, ili, tako tako da ovaj za vratara je to specifično, ali ono, mislim, danas je ono često zapravo praksa da drugi vratar dobija priliku kup utakmicama da, da i on zna zašto trenira, zašto, zašto se trudi, zašto brani i on da bude spreman za nekakve, ne daj Bože, situacije, ozjede ili, ili crveni karton ili nešto slično. Da, strpljenje se uvijek isplati, tebi se isplatilo ovoga puta, za razliku od tvojih prethodnika, Ivana Čovića i Braneskova koji je bio prije tebe hmm. već koji eto nisu dočekali tu priliku. Srećom po Kahlinu, srećom i po, evo, po tebe, tako se odvjelo kako se odvjelo. Koga si u kontaktu danas sa Kaletom ili pratiš Bugarsku ligu? Jesam, ja pratim, pratim svano i ovaj, ove ovaj, ovaj, evropske utakcije što igra po glavi kada ne moga gledati tužio po glavi sa žetak. I ono čujemo se, nismo sada prečesto, ali onako sreja na vrijeme čujemo s čestitama jedan drugom nešto ako neko uvez nekih golmanskih stvari pitamo jedan drugo tako da ono s njim sam stvarno ima super odnos i ono mislim da je to i moguće imati ono dobar odnos iako se znalo da se borimo za, za istu poziciju, ali kad se neke stvari postave na pravi način u veze hjerarhije, u, u, u momčaju pogotovo mislim da je to kod vratara jako bitno. ono, da, ono može možda doći do nekakvih nesuglasica, ne za znači nija čega. Tako da ono, mislim da je moguće da, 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 dva vratara imaju dobar odnos i to je to. Da. U Gorici ja bih rekao i pravilo već zadnjih godina tko god je bio stvarno je tako. Danas je također tako. Kako je tebi općenito u Gorici? Pa, kako, se zadljeno? Tu se već godinu i pol dana. Postao si i stanovnik Velike Gorice. Da, jesam. Tu... li doma tu već u Turopolju? Da, pa može se reći skoro. Ovaj, tu sam se od početka živim u Gorici. Nekako mi je bilo znam, zgodnije. Zapravo, s obzirom putem svaki dan na treninge, ovaj, da mi je tu bliže, a ono, ako mi se ide do Zagreba i on je tu blizu. Tako da ovaj mislim da... Nakon Gorica je malo manji grad, sliči i mom sinju, sve nekako nadohvat ruke, tako da da sam se ja tu ono, snaša i ono, stvarno mi je lipo, zadovoljno se. Da, slično je, osim što je jedno šest puta veća od tvojeg sinja, ali dobro, nek ti bude. dobro, ali u odnosu na, na, na Zagreb i to da mi je između Zagreba i Gorice, ono, biram Gorice, je nekako malo je se... Kao i svi mi, znači ja si naš, definitivno, to je jasno. E, kako je uopće došlo do tog dolaska u, u Goricu? Došao si onako malo tiho sa strane, no. čak i to bilo ono vrijeme korone kad no. se nije treniralo, odjednom se pojavio Ivan Banić nikome. Tu možda nije bilo čak u tom trenutku ni potpuno jasno koja je ideja, ali evo, ispalo jako dobro. Kako je došlo do te cijele priče? Pa da, mene je e, prošli sportski direktor, znači Nikoličius, bio me kontaktirao još u prvom mjesecu da, da, bi, da bi me htio dovesti u Goricu i da, s obzirom da se još pola godine ugovora sa, sa, Rudešom, on mi je rekao da, da ne produžujem, da, da bi me želio dovesti u Goricu. Mene se to ono, normalno odma odmah, odmah svidjelo privuklo me iz razloga, tada je Rudeš bio druga liga, a e, Gorica je bila tu u prvoj ligi i stvarno se predstavila u, u jako dobrom svjetlu. I tako da još sam odrigao drugog dijela, mislim tri ili četiri utakmice su bile i onda je nastupila korona i sve to što je išlo, sve je nekako stalo. Ali sam ja ovaj, u vremenu bio raskine ugovor sa, sa Rudešom zbog ono, cijele situacije jer se ono, jednostavno tada mi je bilo rečeno što je meni na kraju krajeva i odgovaralo jer je bila situacija kakva je ovaj, da, da, bi, da bi, se raskine ugovor. Ja sam to odmah ono, prihvatio, čuo sam se na, nakon toga s direktorom i eto, realizirali, smo, realizirali smo to s obzirom da je bila situacija da je Kale još tu, čovaj ima još ugovor do, do ljeta, a s obzirom da nije bio, ovaj, da nije dobio priliku kao što se reka i on je tražio nekakvu drugu opciju. I eto, otvorila se tu, tu prilika za mene i eto, bio sam dva ili tri mjeseca sam bio ovaj, samo tu trenirao s obzirom da se prvenstvo trebalo nastaviti nakon korone i onda sam nakon tri mjeseca i dobio pravo nastupa i eto, tako je, tako je sve krenulo. Da, i sve, sve ostalo je povijest, što da. se kaže. Dobro, e, ovo je do, možda dobra prilika, evo da kad već pričamo o tom i Rudešu i dolasku u Goricu, da se vratimo na početak tvoje karijere. Početak su naravno u Sinju, pa daj, da evo, za one koji još to su možda negdje propustili, da, da prevrtimo film Banićeve karijere. Pa da, tu krenio sam u, u svom junaku iz, iz Sinja. Tu sam bio nekakvi godinu dana i onda sam ovaj, zapravo bio se organizirao. E, hajduk imao Išli su na turnir u Zagreb, bili su organizirali za nas 5-6, je bilo i Sinja nekakvi ovaj, probamo reći nekakvi tjedan, deset dana. I odlučilo se tada da ja idem s njima na turnir i tu sam bio najbolji vratar na, na, na turniru. I nakon toga su ono odlučili da, da, da je to to, da, da me žele ovaj, ostaviti dolje i eto zadržao se dolje stvarno ovaj, dosta dugo, 8-9 godina, nisam ni ja siguran. Znači, to je bilo zapravo situacija, ti si bio dečkić od godina. Pa da, tako je. Bilo na zapravo više iz, iz, iz Sinja. Gdje nakon uvijek je bilo puno auto pa se roditelj svaki dan je, evo, i drugi roditelj vozio dolje u Split. Poslije kad sam imao 14-15 godina, ovaj, već sam počeo sam i s busom bišao dolje na treninge, tako da ovaj, eto, dolje bio sam kroz tu cijelu omladinsku, ovaj, kroz cijeli omladinski pogon sam bio ovaj, dolje u Hajduku, uvijek sam bio onaj prvi vratar, bio sam čak eto, i kroz mlađe te uzraste gdje sam i strenuo Klafurča, od, odakle sam ga zapravo i zna. Ovaj, imao sam eto, i dosta nastupa za te mlađe uzraste, tako da mi je, ono, to stvarno ostaje u lijepom sjećanju i ono, i puno tih turnira u inozemstvu i puno je ostalo i nekakvih prijateljstava. Tako da ovaj, meni je taj stvarno period nešto ovaj, jako, jako lijepo i čega se rada Siti. Da, naravno, to je evo, klub kojim svi gravitiraju dolje u Dalmaciji, pogotovo u Sinju, to, to znam provjereno. E, bilo je to jako lijepih lje, jako godina, jako lijepih nastupaka i utakmica, međutim, dolazi do situacije kad se prelazi u seniore, a znamo koliko je to u Hajduku teško i da. opet pričamo o poslu Gomona gdje može samo jedan čovjek biti u prvom planu. Kako dolazi do tog rastanka i do tog zapravo drugog nekog puta. Pa je, za, za, mene je to stvarno, mislim, zapravo u svakom sportu je taj prilaz iz juniorski u seniorski ovaj nogomet je problematičan, pogotovo u to, u to vrijeme. Hajduk imao suradnju sa, sa Primorcom i Sobreča koji su bili tad druga liga. Ja sam išao tu, e, zapravo imao sam još jednu godinu juniora, ali je bilo odlučeno da ja tada, tada idem na, na, na posudbu. E, tad je bio sa smenom je bio, koji je bio prvi vratar Dante Stipica koji sada brani, brani u Poljskoj. Bio je ono, tri godine i starije od mene. Tako da nije bilo realno da ja baš tu dobijem priliku pokraj njega, što me tada u to vrijeme nije bilo baš baš logično ako se ima još godinu juniora, da, da idem negdje, ok, da idem na posudu da ću braniti, ali to je tad bilo odlučeno, s čim ja nisam bio ovaj, baš presretan. E, I te godine smo dobio sam, mislim, tri ili četiri utakmice bi on dobio jedan crveni karton i onda sam stao na gul. E, branio sam tu tri, četiri utakmice ali jednostavno ta suradnja nije bila osmišljena baš na, na dobar način, ispalo se iz lige i dogodne sam ostao još treću u trećoj ligi sam branio za Primorac iz ono To je bilo baš i skup, i ono, skupljanje iskustva na pravi način. Dosta živopisno Ma, u toj, trećoj ligi li? pa, Da, da, pogotovo pa, gostovanja. U, mm. Meni, meni, meni se onako bila u Imotski. To je bilo onaj... Već primiš dva, mm. da, da, dva gola u autobus i se Već je to bilo... Ovaj, tako je malo i... Šrf. Da, da, malo, malo opasnija gosta valja tako da je ovaj e, i onda se desilo da mi je istekao ovaj stipendijski ugovor tada, ni, tada su hajduku odlučili da, da neće produžiti suradnju i ja sam ovaj, otišao tada u splita koji je bio prva liga e, tu sam potpisao s njima na godinu dana ugovor e, i onda sam otišao na posudbu u imotski koji je bio tada druga liga bolje možda igrat za imocke, Da, tako je. Da. I onda sam ovaj, tu, Oni su bili druga liga koji su isto imali suradnju s, s Imotskim. Tu sam bio nekakvih pola godine i onda sam još pola godine bio na posudbi u, u Hrvatsama, ako se ne vjerujem da je to tada bila isto treća, treća liga. E, I onda su ono već sada počeli nekakvi problemi u Splitu sa, sa, sa plaćama, što je to na kraju poslije dovoljno toga da je sada u, u trećoj ligi i nakon toga se vraćam u, u svoj junak, u, u treću ligu i to je to. Onda s obzirom da kako se situacija razvijala, da onako je bilo već, možda nisu stvari išle onako kako sam zamišlja i kako je možda kako je možda neka nešto obećavalo, kako bih rekao, onda sam odlučio upisati ovaj, u sto fakulte da onako, neće da bude, ja reći, malo opušteniji i sigurniji ako u, u nogometu ne krene sve u... Jesi razmišljao o tim trenucima da je možda vrijeme i za prekid te nogometu? Pa nisam nisa nikad razmišljao da je za prekid čisto izdravio jer sam to baš puno volio i, i vjerovao sam u sebe koliko god je bilo. Teško i kad, kad je onako bilo, puteš svaki dan iz Splita pa se vraćaš ono na fakultet pa s fakulteta trčeš na, na trening. Koliko god mi je bilo teško, nekako vjerovao sam u sebe od uvijek. Da, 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 će to sve doći na svoje. Malo je bilo, sigurno nije bilo lako ovaj, taj prijelaz iz juniora u seniore Onako kad se osuđen da ono, sam, sam, se nekako boriš, probijaš kroz to sve. Tako da ono, bilo je teško, pogotovo onako ko, ko, ovaj, ko je studira, ko je redovan bio student, zna ti ispitni rokovi kad krenu, a ti u to vrijeme imaš pripreme da dva treninga dnevno pogotovo onako junaka kada sam ušao u Dugopolje gdje je onako sve na profesionalnoj razini, e, treniz i obveze, a ti moraš onako između dva treninga bi trebao nešto i malo uzeti knjigu pa, pa nauči da, da, da prođeš ovaj, na ispitni rokome. Tako da, eto, uspio sam to ovaj, privesti s kraju. Zapravo dok sam još igrao u Rudešu, kad sam tek došao na ljeto, čak sam dva, tri puta putovao iz Zagreba za, za splita da riješi neke ispite. I eto, dok sam bio u Rudeš u prvoj ligi, uspio sam to privesti kraju te tri godine, ovaj, sam završio, ali eto, s obzirom poslije kad je ovaj, eto, došla i priča za Goricu, on odlučio sam to malo staviti ovaj, sa strane, pa ćemo vidjeti, za sam, sam prvostupnik, ali, prvostupnik ekonomije. Da. da. Nema, nema puno nogometaša baš koji su pogotovo na toj razine prvoligaš koji, koji uspiju to sve stići. Da, pogotovo možda eto specifično kod mene što se desila situacija da sam bio ovaj, eto u trećoj drugoj ligi pa sam bio redovan student ono možda je malo to specifično jer ono možda je većina uz obveze ne stigneš da, da, da si taj redovan student, nego nekakav varedan studij se upiše pa še isto ono, hvale vrijedno, nije da se ja stvara nekakvu, nekakvu razliku, nego eto, stvari se tako odvore. žao što nisi možda ti bio. La. <laughs> da. da. <laughs> Bilo bi možda, možda za nijansu lakši. Pa da, to sigurno. Da. ja znaš puno igrača iz prve lige koji su u toj situaciji da su završili bar dio fakulteta Ne znam, ja vidio sam sad da ovaj momak šta je bio, šta je sad dragovoljcu, Petar Mavić, da je bilo mene, da je Ivan Ušec isto tako. Tako da ono, sigurno da ima malo ruše se predrasuda da, da, da nisu i prepametni. Čak, čak, poslije ona izraka jedna kaže imala majka dva sina. Kako <laughs> ideo ja ti ne. nastavi da ne nastavim ja? <laughs> da pametan drugi vratar, tako, tako nešto ide. A to može biti šlagvord da te pitam još i zašto si golman uopće. To uvijek pitam ljude, ali mislim, Svako od nas je pokušavao igrati ili, ili, nogomet ili košarku ili rukomet ili što već. Da. Ti si došao na nogomet i baš na golo Pa je, da bio sam čak krenio kao, ovaj, kao igrač, ali mi se baš svidilo, nisam mogao puno trčati. Onda sam bio nešto kratko vrijeme i u košarci u Alkaru, što je isto ono, dosta momaka koji koj, koj sinja gravitira prema košarcu na Alkari, ali ovaj, Mene je, je uvijek fasciniralo to kako se vratari bacali te parade radili i eto, meni se to baš ovaj, svidilo tako bi se ja blizu, blizu kuće, ovi, imali smo nekakvu livadu gdje bi se ja bacao, ja bi uvijek to guštasao i drugi bi pucali, ja bi se bacao, meni je to bio gušt i eto, tako sam se ovaj... Kako da si nije bilo ono najdeblje na golu, nego nije, da, nisam, na golu? Da, nisam bio baš da se ima problema s kilažom, tako da ono, jednostavno to sam volio ovaj. Bio mi je gušt. Da, To ja, još je još I gusti i i dalje da. i to se i vidi srećom. Posve nas sinjska škola Golmanska i nije baš tako bezazlena. Tu je prije svega vedran runje, bivši reprezentativac koji je imao veliku karijeru i u Francuskoj i u Belgiji, da danas je njegov sin je li tako? ili tako je on je da sin sin on sin, je u Cibali je bio u prošle bio godine u Sinju naako druga liga ima li da, još Sinjana... pa ima ima čak je ne znam koliko je poznata da je, je, je da on je iz Glavice, ali je čak i ovaj veliki vladimir beara je pod Rijetlom ne znam sa mislim sa zelova nisam siguran ali isto tamo cetinska krajina Ovaj, tako da ima eto, i nedjeljko ovaj, s kojim, s kojim sam u kontakt. Čujemo se čak i on, kad sam bio u Junaku u, u trećoj ligi, tad je on bio kao kadet, junior. Mm -hmm. ovaj, isto bio tu, trenirali smo skupa, eno, čujemo se u kontaktu. Smo, ovaj, tako da ono, stvarno brani odlučujemo. Ima eto, mali peks sa, pek sa ozjedom. E, tako da eto, ta sinska vratarska škola dala je eto, nekoliko prvoligaški vedra runje koji je sigurno e, hrvatski vratar sa jednom od najvećih karijera uz, uz Subašića i ne znam, ko su evo sad i Lure Kanić koji ima isto, evo sad i Grbić tu koji brani Ligu Petice, tako da ono, sigurno ovaj, napravio hvale vrijednu karijeru. Je, apsolutno jako dobro ide i tvoja karijera, evo 27 godina, ali to su za, za golmane možda i nisu toliko baš pozne godine, imaš ti još puno karijere ispred sebe. Pričao se tu da si nastupao i za mlađe reprezentacije. Imaš li ti negdje u glavi, u primisli, možda mogućnost da jednog dana u A reprezentaciji završiš? Pa, Jel, mislim, evo, ne mora biti kasno. Zašto? Pa da, mislim za vratara još sam relativno mlad, Možem, možemo reći tako, vratare ovaj, kasnije sazrijevaju, kasnije nekakav taj njihov vrhunac forme do, dolazi kasnije kod ostalih pozicija u mončade. A što se tiče tog, mislim da je to svima san. Sad eh, eh, jednostavnika ne treba prestav vjerovati u to koliko je trenutno eh, realno ili nerealno. Eh, Jednostavno iz gorice nije možda iako Kiki pokazuje da, da postoji mogućnost za to, ali e, Boža moj, to je jedan zapravo san svakog, svakog nogometaša koji igrača koji krene se bavi sportom da nastupa za svoju reprezentaciju tako da ono to i mene pa već ćemo šta Bog da trenirati i to je to. Da. I nadat se naravno da, da, da je moguće i to kad smo već kod te teme e, pitao bi za komentar jedan možda nastupak kolega Livakovića protiv Slovačke, ali čak možda i ne toliko sami komentar nastupak koliko sve ostale komentare koji prate. A, tako jednu da, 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 to... možda malo slabiju izvedbu. Gomani su uvijek, to je poznata stvar, uvijek pogotovo na meti kritika, jer vaše greške se posebno vide. Pa je, najbolje su vidljive. Ono. Jednostavno, to je, to je nekakav, samo reći, loši dio, loši dio našeg posla, naše pozicije, da jednostavno... Uz ove što može samo jednom braniti. Da, uz to ima malo samo loše, pozive, <laughs> loše stvari nabrajamo, ali mislim stvar je da jednostavno vide se, vide se greške i ono ljudi, ljudi nekad jedva dočekaju da, da onako da, da paljbu kad se deš, desi nekakva lošija utakmica. Um, ono, mislim, desilo se i njemu možda da je, da je možda mogao bolje reagirati, ali pogotovo što se desilo da, da je ostalo neriješeno, da, da, je Hrvatska pobijela, možda se to toliko ne bi, analiziralo, ali jednostavno e, on je sad prvi vratar reprezentacije, te reći, slabije izvedbe se još gledaju malo više pod povećalom se, ali mislim on je pokazao kroz Dinamo u europskim natjecanjima i u, i u HNL-u da, je, da je stvarno na top razini. Tako da ta nekakva možda lošija izvedba, mislim da će on se izvući iz toga i opet se vrati na, na staro. Da, pričamo o drugim golmanima, o kolegama tvojim. Kad bi gledao ovako prvu HNL, možda nećeš rangirati, ali naravno to je i Ivica Ivušić i, Ušić, i Evo Labrović kojeg smo još spomenuli. Tko je tebi možda najviše poguštao od ovih ostalih golmana HNL u HNL-u? Mislim, sad ne bih htio nekog izdvati, ali što se tiče vratara, mislim da je ono, nikad, nikad bolja situacija, nikad možda više kvalitete jer tri vratara, eto, i u stvari tri vratara zapravo iz HNL-a e, su bila ili jesu u krugu reprezentacije od Livakovića Ivušića, Kalinića koji je bio, ajde ima nekakvi problema s Ozjedama, ali ima zapravo najviše nastupa za reprezentaciju od, od svih njih, e, tako da ono, eto što ste rekli, Labrović koji je odlično branio Čutke je bio na vratima, Nevestić koji je branio u Rijece, evo sad je u lokomotivi. Tako da mislim da svaki od njih ima nekakav svoj, svoj, stil e, branjenja i što je dovelo do, do toga di jesu. Meni se osobno eto, i, i sviđa i ovaj Zagorac koji je drugi vratar koji mislim da ono, u bilo kojem drugom klubu ono, vjerojatno bio, to je sigurno bio prvi. A ovaj, tako da ono, stvarno ima mislim dobrih ratara u HNL-u i ono, mislim da je zapravo nikad nikad kvalitetnije u stanje što se tiče te pozicije. Da. Određenu kvalitetu ima jedan gospodin koji se zove Gianluigi Buffon. Znate ga možda ovaj, i gledatelji i ti vjerojatno se čuva za njega. E, pojavila se priča ovog, ljeta da bi Ivan Banić mogao otići u Parmu u seriju B, biti rezerva Gianluigi Buffonu pokazalo se među vremenu, naravno da su to ipak ostale samo priče. Ja. Ali što je okazioš na tu mogućnost da se stvarno pojavila ta opcija da, da ti je neko ponudio evo hoćeš ići u seriju B i biti rezerva bufonu? Ja. Pa mislim... Koliko razmišljao o tome? Pa ono, nisam, nisam imao nekakvi ono, saznanja konkretnih i ono, ne volim se zamarati tim, tim pričama. Ako nešto ima konkretno, obavješće me ljudi ljudi u, u klubu. Tako da se nisam tim previše zamarao, je bilo zanimljivo. Tako su ono i prijatelji slali poruke kao evo ti bufon, <laughs> malo ćete se boriti za poziciju, ali mislim nije to bilo... Ovaj... Ali, bi čovjek, promis, pa ne može baš snijesu. Da, ovaj, ali eto, mislim da se to i desilo, bilo sigurno ono lijepo iskustvo, ali nije meni to bilo odmah iz početka privlačno, jer ono, realno išao kod drugih golmana, jednostavno nisam navika i ne voli sjedi na klupi pogotovo što... je ono kaklini, znači. a da mislim nisam nije baš, bio ni presretan <laughs> da nisam bio ni presretan tada ali sam ono poštovao to što je borio sam se pogotovo što je kod nas eto tako goldmana, ovaj specifičniji ja može braniti tako da nije me to ovaj, nikako privlačna opcija bila volim, volim igra volim braniti ono to nekako ispunjeniji sam sretniji sam kad, kad igram kad sam na terenu nego ovaj, kad se na klupi ono, da imaš da si osiguran financijski jednostavno nije mi to ovaj, nikad bila opcija uvijek sam gledao nekako i daj Bože da se desi nekakav i, i transfer iz Gorice, uvijek ću gleda da, da imam realnu šansu da, da se borim, da se izborim za, za poziciju, nego da ću i negdje gleda da, da sam sigurno drugi vratar i da se i na klupi prija nekakvu dobru plaću i sad se I miran. Mene to ne ispunja i uvijek ću gledati ovaj. Bitnije mi je da brani nego da... Da, da... da zarađuješ. Ma da. Mislim, najljepše je kad je to jedno s drugim, ovaj. to, je, to je idealno. Ali eto, uvijek ću gledati to da, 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 da sam u situaciji da se izbori i da branim. Naravno. E, kad se makneš sa nogometog terena i kad se makneš sa treninga, Evo, završio si faks, pa se tim više ne baviš. ekonomijom je pitanje, je li tako? Tako je, da. nešto možda se posebno usmjerio ili koji ti je onako posebno dio zanimljiv? Pa mislim, nisam bio na trećoj godini, bilo je usmjerenje novac i financija ako se sad sam već prošlo... Ali tebe zanima branjenje, tako da možda... Da, nije me, nije dobro reš, <laughs> je me taj dio. Ovaj, to jest, manje mi je bitan, nije da nije bitan, manje mi je bitan. Ovaj, ali eto što se tiče toga nisam se ovaj nešto oko toga završio sam onda poslije se da više ovaj nogometni dio nisam oko toga nešto samo reći dodatno educira. Primo vremena, ajde i to. Da. još si mlad. Duga, duga još karijera ispred tebe. Što još radiš u životu osim, osim nogometa? Kažem, pa. kad se makneš ovo, kako provodiš to neko slobodno vrijeme? Što su najveće gušti? Pa mislim, eto, znam, zaigrati ovaj, Znam malo, duše nisam baš uspješan kad igram s njim iz Babeca na, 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 na FIFA, na Playstation, ali je dobar. Znači je na... Ma je, Babec razvaljuje u mu tamo kad je bio u Francuskoj, očito je samo igrao te ove van, van, ove van nogometne aktivnosti je stalno provodio. Ovo, tako ovdje mislim da otiću malo do Zagreba s curom kad dođe tu i tako pogledat film, seriju. I to je to običajno. Pitao je li baba i tetka kao što ženite? A, no, znaju sad taj odgovor, da je dogodne. Dogodne u mjesec, ovaj, se ženim, tako da, eto, to je još, još malo. ajde. Dobro, ovaj, još ću te samo pitati, evo, ko su tvoji najveći navijači? I to, to pitanje je pitanje s povodom. <laughs> bili smo evo nedavno u Šibeniku i na polovremenu mi se javio jedan gospodin, ti će možda ispričati bolje o kome se radi, ali taj gospodin mi je rekao da joj, ne mogu, ne mogu ja ovo gledat, ne mogu muka mi je, kaže. <laughs> A je, to je, brat je, brat je naj, najveća onako... Kako se brat zove, može ga spomenuti? Brani mi, da, brat je onako najveća podrška, on to prati, uvijek pita, zove. No. Ona, mislim šta je normalno i on se nekad bavio nogom, je to duše, na, na, na manji razinama. Isto je branio tako? Nije branio, nije ne. bio ovaj... Malo zvali su ga Sjekera, bio je malo, <laughs> bio malo oštriji tip igrača. Tako da je ovaj, on, on, prati to, eto, bio je sad došao i u Šibenik. Sad je bio prošle godine kad je bilo, bio je problem sa, sa gledateljima zbog korone. Ovaj, evo sad, sad već se oni ovi ovaj, svi se za ovu na Poljudu. Ovaj, da će doći ovaj, cijela obitelj, tako da... Ovaj, brat tu najviše i najviše prati. Ovaj, tako da, on je reći najveća podrška uz, mislim, uz eto, uz curu i uz, uz, uz ostalu biti. Evo, pozdravljamo ga zajedničkim snagama i ovom da. prilikom. E, veseliš na tom poljudu, vidim po, po svim mojim pričama. Jel imaš posebna motiv kad dođeš na taj stadion na kojem si ipak ono godinama bio doma? Pa je, mislim. Nisam nikada devetirao, eto to sam tu. Ono. Velik, velik dio svoje karijere, tako da sigurno je da je drukčije osjećaj nego na, na nekim drugim stadionima. Ali ono sad, mislim, sad nešto posebno dokazivat nije me da ima nekakvu ovaj motiv dodati. Normalno da svaku utakcu pristupaš isto, malo je drugčije. Normalno će ćete doći gledati i obitelj, prijatelje, tako da ovaj, malo je malo je drugčije, ali ono, pristupaš svaku utakvici isto u smislu nekakvog motiva. I, on, to je to. Veselim se to utakvici svakako. Uvijek je na poljudu lipa atmosfera. Bude dosta, dosta gledatelja, tako da evo sad i kad se promijenili ovaj, on se stavili hibridni travnjak, bit će odlučan travnjak, tako da si ono, svi, svi su tu za dobru, dobru utakvici. Da, ne bi bilo prvi put da Gorica napravi tamo velike stvari. Događalo se već dva puta prošle godina, događali su se i neki da, godinom, malo teži teški porazi. Porazno. O tome nećemo više nikad, nadam se. Da. I sad u ovom našem scenariju tu piše da pričamo o utakmici s Istrom, koja je na rasporedu u subotu u 15 sati. E, koliko je to problematično? Evo, ipak ste bili kažem, nekompletni, jedno pet, šest igrača je treniralo odvojeno, njih sedam je bilo po reprezentacijama. Strahuješ li možda od tog efekta koji se prošle godine znao, znao dosta lošim pokazati? Pa znao, znalo se događati, ali mislim da sve to i ostali su neki ljudi u ljudi iz prijašnjih stožera, mislim Josip tu, trener Šoš, Saša, pa sigurno će upozoriti trenera Rendulića možda na taj, na taj dio. I tako da vjerujem da će to biti riješeno na pravi način, da, da ćemo odgovoriti svim, svim izazovima. Ovaj, vjerujem da, da ćemo mi biti pravi na kraju ono, sad smo i kompletni. E, ok, neki ima sitnih, sitnih ozvijeda, ali što se tiče kartona, to je u protiv rijeke najfalo tri stopera. Sad se evo i s tim, s tim se oporavio e, i ovaj krizma ovaj, su ovaj, očistili se od tih kartona. Tako da, jurca isto, ja mislim, Parširi je prošlu mm u -hmm. Istri Delfi. Tako da ono, imat ćeš rijem i treba malo ovih slatkih briga koga će staviti u, u sastav među, među 20, Tako s, s, kad smo onaj, svi se očistili od kartona, kad smo zdravi. Tako da ovaj, vjerujem da će, da će to biti sve, sve dobro. Da. Uz veliki oprez, naravno, je znalo je biti bit protiv Istre vrlo, vrlo neugodnih utakmica. to e, toga ste i svjesni i bolje nego ja. E, prošle godine a nećemo pričati o prošle sezone, puno je, pokušavamo zaboraviti taj ne. konačni rasplet. Može li Gorica do Europe ove sezone? Pa mislim, ja vjerujem da možda smo pokazali, ono, tu smo, blizu smo opet, blizu smo ti ekipa iz vrha. Da, vjerujem da jednostavno, ok, treba treće, sigurno je malo sreće da, da je ove ekipe iz ove četiri ekipe koje su nominalno jače od nas, da, da možda imaju koji, koji, krivi korak kao što je prošle godine Rijeka imala gdje ono, igralo su Evropu. E, nisi nisu imali toliko širok kadar i jednostavno u hnl -u su upatele. Mi to iskoristili. Hajduk je bio možda imao e, prvi dio taj nikad lošiju sezonu e, u HNL-u. Dok se ove godine ono, pojačali vjerojatno najjači Hajduk zadnjih deset, godina. Rijeka je ono, mislilo se to opet da će biti kao dosta igrača na posudbi, neće, neće biti tako jako. Oni su isto ono, odličnu ekipu složili. Osijek je ostavio više manje istu ekipu kao prošle godine. Dinamo je to što je Dinamo. Tako da mislim da će biti ove godine možda još teže, teže pomrstiti njima račune ali mislim da smo ovim utakmicama u ovom ovome što smo pokazali, u ovom dijelu prvenstva pokazali da, da mi to možemo. fallo u, u te, te dvije utakmice da smo možda osvojili tri boda ili četiri što je bilo e, realno da bi mi tu bili treći, drugi. ovaj Tako da ja vjerujem da, da, da možemo. Jednostavno samo moramo kad iskoristi njihov nekakav krivi korak, da mi bude on pravi u što vjerujem da, da imamo kvalitete, da što imamo. Yep, složit ćemo se da će biti vjerojatno puno, puno teže, međutim Gorica je najjača kad je najteže. Da. Na to smo već odavno naučili, kao i Ivan Banić, što je najbolji kad je najteže. Da. Hvala ti lijepo, nadam se ti nije bilo teško biti s u studiju. Nije, nije. Pitanja je bila ovaj umjerena, nije bila provokativna, tako nije. da je sve iako super si, Iako si vjerovao u suprotno. Da, da. Evo, hvala Ivanu Baniću, poštovani gledatelji, hvala i vama. Bilo je to naše današnje nogometno druženje. Nastavljamo već sljedeći tjedan. Budite uz nas, budite uz Hrvatska